Cijenim gledatelje naše TV, lijep pozdrav i dobrodošli još jedno izdanje emisije Potret prvaka. Večerašnji naš gost je Mato Neretljak, nekadašnji igrač Osijeka Hajduka, nastupao u Južnoj Koreji, u istočnim zemljama, a karijeru je zaključio naravno u hrvatskom prvenstvu. Sada je trener u nogometnog kluba Goška iz Gabele, njegov treći klub u karijeri. Našli smo ga ovdje na treningu prije utakmice s Radnikom, vrlo važne utakmice za Gošk, kako bi mirnije dočekali drugi dio prvenstva. Evo, kako teku pripreme za tu utakmicu protiv Radnika? Prvo lijep pozdrav svima vama i vašim gledateljima. Pa ništa, jedna standardna priprema, vidite i sami. Tereni baš i nisu bajni sad u ovo vrijeme. Sreća pa je bura došla pa će nam malo prosušiti nakon puno kiše, ali čeka nas jedna zahtjevna utakmica, zadnja u ovoj polusezoni, najvažnija, meni je uvijek najvažnija ova koja dolazi. I puno možemo s njom dobiti, ako bi je dobili, tako da moramo se dobro pripremiti, bit ćemo spremni, tako, ekipa je u dosta uzlaznoj putanji i vjerujem u njih da možemo dobiti utakmicu u nedjelju. Da, evo, u Premier Ligi otpisivali su Zvijezdu, pa Zvijezda 5 uzastopnih pobjeda, pa se nekako mirnije vode. Otpisivali su Krupu, Krupa dobije Željenčar, pa se vraća u mirnije vode. Otpisivali su Gošku, vi dolazite na mjesto trenera, dolaze i bolji rezultati. Nema više otpisani nekako u Premier Ligi. Pa vidite, u prethodnom kolu ja mislim da su gosti bili uspješniji i to dosta uspješniji nego domaćini. Vidite da je to sve u 5 grama, ima par ekipa, znači izuzev Zrinskog i Sarajeva koji su, mislim, kvalitetnije ekipe. Ovo je sve tako li-la i bit će dosta zanimljivo. Nama, sad kažem, utakmica u nedjelju nam može puno donijeti. Kako god završila, moramo se pojačati i na svim pozicijama, fali nam iskustva, jer sljedeći 14 utakmica koje nam dolazi u drugom dijelu, svaka će biti na nož, što se kaže, na moranje, i nije lako sa mladim igračima, ako idete u taj boj, u rat, njima nije lako, fali im iskustva, oni koji će ih voditi. Ja ne mogu sa klupe biti dirigent cijelo vrijeme, radi to fali iskustva nam, to je ono gdje smo izgubili bodove, ali opet govorim, momčad u dosta uzlaznoj putanji i dobro djeluju, vjerujem u nedjelju sve najbolje. Spominjate taj boj, a na Pecar si igrao waterpolo. Na Pecar je bila nešto drugo. Moj kolega Sedlovski je dobro rekao, mi smo se pripremali i mi i oni za nešto drugo. Mi smo igrali prijateljsku sa Zrinskim po jednim idealnim uvjetima u Mostaru, iako je tad bilo hladno, bure je bilo. Međutim, došli smo tamo, voda i sve, taktika pada u vodu. Na kraju realno je završilo, opet kažem, kvalitetna utakmica i sa naše strane je bila. I moram biti zadovoljan tamošnjim bodom, iako smo i mogli više. Vaš prethodnik na klupi Gabele, Feđa Dudić, radio dobar posao i prošle sezone i ove sezone, pa je ušla malo ta kriza rezultata, napustio kormilo, vi ste preuzeli. Kako došlo do dogovora između ove uprave i vas? Pa gledajte, Feđa je radio pogotovo prošlu sezonu jako dobro, oni su imali niz od dosta pobjeda. Međutim, ta ekipa u ljetnom prijelaznom roku doživjela dosta promjena. I zašto, kako ja u to ne bi ulazio i nemam pravo? U ovom dijelu nije išlo onako kako su oni htjeli. Nažalost, to je sudbina naših trenera. Stvarno, ja sam sa Feđom i prijatelji sve i nemam šta da reknem. Dođe do krize rezultata, onda je uvijek lakše promijeniti jednu osobu nego puno igrača. To je naš križ, ali međutim, mi kad ulazimo u taj posao, mi smo svjesni toga, barem moramo biti. Ja Luju Ilića, predsjednika kluba, pa znam neki 17-18 godina i mi se redovno čujemo i dok sam ja bio vani i sve. I tako je došlo sasvim slučajno da do ove suradnje. Jednostavno došao sam da pomognem, nije bila idealna situacija. Sad je momčad već razdrmana, puno bolja i mi znamo što nam treba za sljedeću sezonu i ciljano ćemo dovoditi pojačanja. Ja vjerujem da možemo izboriti taj opstanak. Zanimljivo ovo mjesto ovdje. Gabela, nema tu puno kuća, stanovnika, a ti ljudi, pokojni Perca Pavlović, Lujo, sada je Lujo Ilić ostao sam, nažalost, rade taj posao. Svi se čude kako uspijevaju ovo sve odraditi. Pa gledajte, vi to dobro znate, ovo košta jako puno. Ova liga je skupa, inače, da bi neko održavao klub, ja ću reći slobodno, mora biti luđak u današnjim uvjetima. On je pozitivni luđak, taj Lujo Ilić i par ljudi oko njega koji plaćaju redovno, to je najvažnije, igrači su ovdje zadovoljni. Ja kao trener nemam ni jednu primjedbu, imam sve uvjete koji su mi potrebni. Uvijek mi daj mi bolji teren, daj mi ovo. Jednostavno, oni se bore, daju sve. Vidite da ovo selo, selo koje uspijeva opstati među ovakvim gradovima kao Mostar, Sarajevo, to nije mala stvar i vjerujte, od srca sam došao da pomognem ovdje fanaticima i oni znaju raditi svoj posao i da će sve da Gošk preživi ovu godinu.
Znam, bili ste i prošle sezone u Premier Lige, Meta Lige. Krenuli ste nekako s Orašem. Evo da ovaj prvi dio razgovora posvećam vašoj trenerskoj karijeri. Prvi posao je u vašem mjestu, Oraš. Pa da, to je moj dom. Mislim da smo tamo napravili dosta toga, isfiltrirali jednu momčad koja može biti u ovoj prvoj Ligi Federacije. Pa sljedećih 4-5 godina bez problema. Međutim, tamo je jedan problem, drugi. Gdje god došao sam do drugog mjesta, jednostavno ta sredina nije zrela da ide u Premier Ligu. Oni se boje tog. Zašto se boje? Ne bi puno ulazio. Ja nisam trener kojeg zanima ni prva liga, ni Premier, ako klub nije ambiciozan. Znači, ja sam ambiciozan mlad trener i želim uvijek više. Osjetio sam tamo da je maksimum moj. Evo, došao sam sad ovdje. Ovdje ljudi mogu me pratiti, što je najvažnije. Znači, Luo je čovjek koji me može pratiti i njega zanima pobjede, koji mene, da što bolji rezultat ostvarimo, pa idemo korak po korak, vjerujem, u dobro. Da, Oraški Labori su nastupali u elitu natjecanju BH prvenstva i osvojili su i pobjednicu Kupa BH. Zanimljivo da neće da napreduju. Pa, klub koji ima sve uvjete, lijep stadion, znači evropski stadion, pomoće terene, teren s umjetnom travom. Međutim, zašto je to tako? Ja stvarno ne znam, oni se boje da financijski ne mogu. Nema velike razlike između druge i prve lige, ali moramo znati da je Premier Liga, ovo je najjači rang jednog državnog natjecanja. I to se gleda, televizija prenosi, svakom igraču je pa gušt igrati u toj ligi. Ili ode vani, ako ne, ovo mu je maksimum. Iz Goška može doći u Zrinski, Široki, Sarajevo. Svima je to jasno. Ja sam govorio recept u Orašu, kako je to lagano, mala sredina. Ako si dobar, ideš u veću sredinu, međutim, ljudi drugačije misle, želim puno je sreće i dobro. Pratio sam vas dok ste bili na klupi Meta Lega, također ste došli iz Orašja, borba Meta Lega do posljednjeg kola. Pratio sam vaše izjave, bili ste razočarani raspetom tada prvenstva? Ja ne bježim od tog. I u Meta Legi bi mogao napisati diplomski rad i napisat ću ga. Pošto ću sljedeće godine imati diplomski rad u Zagrebu za UEFA prvu licencu, i jedan dio tog rada će biti Meta Legija. Ta je momčad, slobodno ću reći, stajala u ligi, jedan od najljepše na terenu, ali ja ne bi ulazio u stotinu drugih stvari, međutim, na terenu mi smo zaslužili opstanak. I to mi niko ne može reći da nije tako. Ja sebe dobro znam, znam onu momčad kako je radila, zašto nismo ostali, to je puno upitnika, ali to je za mene zatvorena knjiga, ja sam danas trener Goška. Zanimljivo, ispali ste iz lige, a jedini ste pobijedili i Zrinski i Široki u gostima. Rijetko se može pohvaliti koji je bio prvak da je pobijedio Zrinski i Široki u gostima. Pa samim time vi ste sve rekli. Ja znam kako je bilo bodove osvajati do boda, kako je dolaziti. A sad vam kažem, to je moja najveća škola, najveći fakultet. Ja sam ponosan na rad koji sam radio tamo. Kako se snalazite u ulozi trenera? Mladi ste, već ste rekli, ambiciozni, igrači vas sluša, vidim, imate prijateljski odnos s njima. Pa, u današnjem modernom nogometu trener možeš biti na 2-3 načina i nas ka školu, recimo da budeš diktator, to više ne prolazi, to je staromodno. Jednostavno moraš s igračima doći do jedne granice prijateljstva, pružiti im ruku. Naravno, hijerarhija se mora znati ko je trener, ko je igrač i ja sa njima imam stvarno dobar odnos, slušaju me, nemam problema nikakvi. Već sam dosta vremena, već 4 godine sam trener, tako da volim ovaj posao, uživam svaki dan u njemu, učim svaki dan, putujem svugdje po svijetu, učim, gledam, školujem se i vjerujem u svijetlu budućnost. Mi smo se upoznali 2001. u Osijeku, Mate je igrao možda mjesec dana, zajedno smo igrali u Osijeku, tada on je poslije otišao u Hajduk, ja sam ostao još godinu dana u Osijeku, od tih dana se znamo. Evo, što bi o njemu reći kao igrač? Mate je uvijek bio vrhunski profesionalac, znači u njega je, vidim sad to na trenerski poziv, isto prenio taj profesionalizam, traži od igrača isto maksimalno zalaganje na terenu, van terena. Takav je bio ko igrač i sad to pokušava prenijeti našim igračima na terenu. Kako je to surađivati sa njim sad u stručnom stožeru Gabela? Vidimo da se kako igre Gabela poboljšale i idu bolje rezultate od kada je Mate došao. Pa dobro, pa evo, neke stvari se posložile, kao što sam rekao, znači vrhunski profesionalac traži profesionalnost od svojih igrača. Igrači su trebali jedan duži period da prihvate te neke zamisli, sad je sve to došlo na svoje. Zadnje utakmice pružamo dosta dobre partije, tako da vraća nam se i bodovni saldo. Već priključili smo se tu u tu borbu za opstanak, realno, gdje smo već bili možda i otpisani, vraćamo se tu da možemo na proljeće pokušati ponovo izboriti opstanak. Igračka karijera. Spomenuli ste vaš dom, Oraš, je nekako krenulo sve od Oraša, jel? Pa je, tad je već bila ona teška vremena, to je bila 94. godina kad sam ja prvu utakmicu igrao sam u Napretku iz Matića. I Napretak iz Matića je to vrijeme
kako je bilo ratno vrijeme, onda su jel tek se okupile ekipe, ali već 96. godine je osnovana Liga Herceg Bosne. E, tad sam već igrao za Napredak, pa onda za Oraše, sve i do 99. godine, kad sam već 2000. godine otišao u Osijek. Znači imate iskustva iz BH prvenstva? Naravno, nisam igrao Premier Ligu, Bosne su igrao sam Ligu Herceg Bosne i bilo je jako teško, zato što smo mi iz Oraša preko Hrvatske morali dolaziti na utakmicu ovdje u Hercegovinu, a bilo je ovdje, hvala Bogu, puno momčadi, tako da je bilo putovanje, trajalo je po cijelu noć i znam da sam dolazio ujutro u 7 sati kući, onda nije most bio još, pa sam preko skele morao u Županju u školu. Ja sam u Hrvatskoj išao srednju školu. Zanimljiva putovanja s to bila, svakom smislu. A svega je bilo tako, ali to je čar uspjeha. Odlazite tada u Osijek. Nekako povezanost je li, Orašja i Osijeka ima tu već nekoliko igrača koji su to prelazili iz Orašja u Osijek. Pa da, Osijek je nama najbliže, od neprilike sat vremena od Orašja i prije mene je Bakir Beširević bio s kojim sam ja igrao, po meni jedan najbolji lijevi bočni s kojim sam ja ikad igrao. Tako u Osijeku sam bio od 2000 do 2002. godine sa puno uspjeha. Mi smo tad postigli povijesne uspjehe u Europi i svugdje. Zadržat ćemo se uvijek na jedne konstanci po nekoliko pitanja. Zna, Osijek je tada igrao prepoznatljiv nogomet u Ligi UEFA, tada još bila. Postigli ste zavidne rezultate, izbacivali renomirane protivnike. Tako je, dosta dobri igrača je bilo, ekipa je bila sigurno po meni. Možda izvojite kaj vena. Pa evo, Nenad Bjelica, današnji trener Dinama, on je sa mnom igrao, Dumitru Mitu, Almir Turković, Petar Krpan, pa bilo je Ivo Ergović, Vujica, znači jako kvalitetni igrač, tim je bio top, Stanko Mršić je bio trener, eto on je odavde blizu, jel? I iz Vinjana, tako da smo igrali dosta dobro, prepoznatljivo. Mislim da smo drugi završili, bili smo ubjedljivo prvi jedno vrijeme, ali onda je došlo do prodaje igrača svega, pa je tu godinu, ako se ne varam, Hajduk bio prvi. Ja, iskustva iz Europe tada? Jako dobra iskustva i ja sami sam imao osobni iskustva, dobri, dao sam gol, jedan od svog gola gdje sam sa Bjelicom dupli pas protiv Slavije iz Praga, tako bio je tu Brombi, Rapid iz Beča, AEK, bilo je dosta momčadi dobri, ali smo prolazili dalje. Eto, Osijek nije mogao doći do naslova, selite se na Poljud u Hajduk. Kakva su ta bila iskustva, kako je došao do pregovora? Tada, eto, progovorite da su prodavali igrače i vi ste bili prodati, jel? Jesam, ja sam otišao u Hajduk, imao sam tad opciju Hajduka i Dinama, da se ne varamo. I moja cijela familija je Hajdučka i ja sam se opredijelio za Hajduk dogovorio sam se sa Ivicom Šurjakom, ta Šurjak je bio i Vulić je bio trener, evo. Sad što je ponovo smijenjen po peti, šesti put, mi smo prijatelji, pa to mogu slobodno reći. I došao sam u Hajduk, šta da kažem o Hajduku, jedan od najvećih, ako ne najveći klub na ovim prostorima širi. Današnji Hajduk mi je žao iz ove perspektive kad gledam, za razliku od onog. Ja ne ulazim sad u strukturu, u upravu, se ulazim u igrački kadar. Ime Hajduk je veliko i tad je bila čast velika igra za Hajduk. U jednom trenutku je nas 9 iz mlade reprezentacije bilo standardni u 11 u Hajduka, pa onda smo dobro i morali igrati. Da. Te godine u Hajduku, 3 ste proveli sezone u Hajduku, što se tiče prvenstva i Europe i igrača s kojima ste dijeli slačionicu? Pa opet je bilo igrača koji su sa mnom došli iz Osijeka nakon mene, recimo Krpan i Turković, ali Hajduk imao strašnu momčad, Pletikosa, Srna, Rapajić, Bule, Računica, Andrić, Vejić, ja i Vejić smo recimo partneri koji smo dugo godina igrali natrag. Uspjeli smo osvojiti kup i super kup i prvenstvo i sve živo, tako da to je bio pravi Hajduk, moderan Hajduk gdje je bilo uvijek 20.000 ljudi i bila mi je čast biti dio te generacije. Torcida, uvijek sam imao lijep odnos sa njim. Ja znam da mene ljudi poštuju i vole tamo. Ja volim Torcidu i Hajduk je moj dom. Ja sam rekao, jednog dana ću se vratiti. Sad nije vrijeme još za to, ali i svom sinu sam to rekao. Hajduk je moj klub, kao trener ću doći tamo. Ja, vaša obitelj inače sada živi u Splitu, jel? Moja obitelj je sad trenutno u Orašju, u rodnom kraju, ali sam Oraš je Split stalno. Ljeti su cijelo vrijeme tamo i Split je prekrasan grad. Ne može biti za život ljepši grad. Evo ovdje sam sad, kako sam u Čapljini, u biti je sat vremena mi je do tamo, pa često i posjećujem i zbilja uživa. Tri bude to dobre sezone, prekrasne godine u Hajduku. Kako je došlo do rada? Odlazite u istočni dio svijeta, jel, u Južnu Koreju. Kako je došlo do tog angažmana? Znamo da se neki odlučuje za europske klubove, vi ste otišli, jel, ipak, je li bila financijska ponuda sigurno dobra? Pa financije su te koje odluče, međutim morate znati jednu stvar, ja sam u to vrijeme igrao za reprezentaciju, dao sam gol Njemačkoj i ti ljudi iz Azije su gledali tu utakmicu, oni su mene duže vremena tražili. Ja sam otišao u Hamburg, na pregovore, dogovorio se sa njima, opet zbog više sile sam se vratio i prodan sam u Aziju, da skratimo tu priču.
U Aziji sam proveo dugo vremena, 8 godina, 6 Koreje, 2 Japana, upoznao puno ljudi, sve živo, uspio sam osvojiti tamo i danas dankom radim sa Azije, drži me azijska agencija, korejska, tako da to mi je drugi dom, slobodno mogu reći, i uživam s tim ljudima. Za mene je Koreja moja druga domovina, ja ti narod strašno volim i poštujem kao oni mene. I u tom trenutku kad sam otišao bilo mi je teško, međutim kasnije sam vidio da sam pogodio. Da, upravo sam htio pitati, neki se ljudi ne mogu puno naviknuti da je na istočni mentalitet, da je istočni dio svijeta, brzo se nekako vrate, godinu, dvije, jel, zarade novac i vrate se. Ali 8 godina, ne znam da se neko može pohvaliti da toliko ostao u Aziji. Pa nije lako opstati toliko godina tamo, međutim to su ljudi radnici, traže od tebe da radiš. Ja sam čovjek radnik, ne izmišljam toplu vodu, sve je izmislito. Oni su jednostavno prepoznali moj rad, meni je bilo dobro tamo. Seul je vrhunski grad, ima 25 miliona ljudi, nudi sve. Tokio, gdje sam isto živio, ja i moja familija, sin mi se rodio u Japanu, znači djeca su išla u internacionalnu školu, svi su bili zadovoljni životom, tamo nije bilo razloga da mijenjam. Nakon 8 godina povratak u hrvatsko prvenstvo, bila je Rijeka. Prvo, kako je došao opet do novog povratka u hrvatsko prvenstvo? Kako ste tada osjećali, ste bilo onim lagano, skuple se i godine, koliko ste mogli dati? Još sam mogao, vratio sam se u Hajduk 6 mjeseci. Šest mjeseci u Hajduk, međutim Hajduk se tada opredelio za nešto drugo, iako je Hajduk meni nudio dugogodišnji ugovor, ja moram biti iskren, ali tad sam bio na prekretnici šta da napravim, prihvatio sam Rijeku, pošto poznajem i danas direktora Rijeke Srećka Juričića i oni su imali ozbiljan projekt, evo to se ispostavio do danas. Ja sam bio taj dio tog projekta u samom startu, bilo mi je dobro u Rijeci. Izašli smo u Europu, što je bio cilj. Ja sam kasnije polako zalazio u smiraj svoje karijere sa namjerom, jer sam htio igrati do 35. godine, iako sam mogao još, imao sam ponuda, mislim da je to sasvim dovoljno za igrač. Da, bilo sam na pospodi u Zadru, jedno vrijeme. To mi je bilo za gušt, 6 mjeseci, 8 u Zadru, tamo sam dobar sa bivšim trenerom Zadra, Ferdom Milinom, zbog njega sam i došao tamo, završio karijeru i mogu slobodno reći da su mi bili najslađi trenuci tamo, baš sam uživo i evo ga, posvetio sam se da bude u 35. godini kraj ovom poslu. Od prvog dana kad sam bacio recimo kopačke, ušao sam odmah u ove vode. Tako, malo je drugačije, dosta teže, ali zanimljivo. Sad idu pitanja. Sjećate se zadnje utakmice? Je li bila neka oproštajna? Bila je oproštajna utakmica kad sam Zadar dovodio u selo Matiće. Tad sam rekao da je to je moj kraj. A zadnja utakmica je bila sa Zadrom kući protiv Istre. Mislim da je bilo neriješeno, nemojte me držati za riječ. Bila je borba za opstanak, nama je bod bio dovoljan, mislim da je bilo 1-1. I opstali ste? Opstali smo, jeste. Toliko utakmica, neka utakmica koja je posebno ostala u sjećanju, u kojoj ste vi briljirali, odigrali fantastično. Eto, spomenuli ste to za reprezentaciju, to ćemo kasnije malo razgovarati. Ali evo, što se tiče klubova, neka utakmica koju ste odigrali baš najbolje za vas, što je ostalo posebno sjećanje. Pa evo, izdvojit ću dvije ove, dvije iz Hrvatske, da ne idem sad u Aziju. Jedna je Hajduk Roma 1-1, kad smo gol dobili u 90. minuti iz ničeg. Tad sam ja čuo Keruja, Roma je bila prvak Italije sa Kapelom, najbolja momčad. Međutim, mi smo je pregazili na poljudu. Pregazili na poljudu, zaslužili, dobili gol što niko ne dobiva u zadnjim trenucima. I druga je gol Njemačkoj koji sam dao opet na poljudu protiv Njemačke za reprezentaciju. Ipak je najveća čast kad dođeš do državnog dresa i mi smo svi ponosni od danas na hrvatsku reprezentaciju što je napravila. Gol Njemačkoj je velika stvar, eto tako to bi dva detalja izdvojio. A ne, spomenuli ste te pogotke, je li bilo još nekih pogodaka? Znamo da ste igrali ali recimo bočnog, ali ste davali dosta pogodaka i bili ste i opasni u skoku i naravno sa izvana kad šutirali. Ma ja sam obrambeni igrač koji jako puno golova dava. U Aziji mi je prosjek bio uvijek iznad 10 golova. Zanimljivo, po sezoni. Jer sam pucao i penale i slobodne udarce, sve živo i sada ne izdvajam, ali bilo dosta zanimljivih pogodaka. Jednom sam u Aziji pogodio i 3 gola, hek-trik dao kao obrambeni igrač. To je skoro to je nemoguća misija, ali tako da, svega je bilo. Ajmo, 5 igrača najboljih koji ste nastupali. Bilo je dosta, vi možete pohvaliti u Hajduku, Osijeku, ali 5 igrača s kim ste uživali igrati. Ta ste me malo zatekli na brzinu kad bi rekao, jedan je Milan Rapajić, njega ću izdvojiti, čovjek koji je znao sve sa loptom i on je. Drugi je, u reprezentaciji Hrvatske, recimo, izdvojio bi 10, ali sad je uzeo bi Darija Srnu, momka koji je bio mlađi od mene, igrao u Hajduku reprezentaciji, koji se tad već izdvajao da može biti
čudo. Pa recimo Dado Pršo, napadač koji je bio top klasa. Šta još da uzmem, dva igrača. Pa dobro, ne mora. Evo i dovoljna, ima i puno. Ima i puno. Da se neko ne naljuti, ali ovo su stvarno vrhunski igrača, bilo je dosta puno. Top treneri za vas koji su vas trenirali? Pa sa svim trenerima sam imao dobar ovaj odnos, da ih izdvajam. Ja sam u Zorana Vulića naučio jako puno. Evo, ne u Hajduku, trener koji je meni puno dobrih stvari donio. Vjerujte, i u Aziji, dosta dobri trenera gdje sam bio, da ne izdvajam sve, ali je, od svakog sam nešto naučio, od svakog trenera možete naučiti i dobri, a i loše stvari. Novi mlad trener, perspektivan, željan rada, dokazivanja, tako je tu energiju svoju prenio i na nas. Mi smo bili malo u problemu, rezultatskoj krizi. Normalno, svaka promjena na trenerskoj klupi donese nešto novo. On je donio tu svoju energiju, prenio je na nas, uspio je prenijeti na nas. Mi smo tu energiju prihvatili i za sad ide ka bolje. Šta mislite, kako se izgleda Goška? Vidimo da se Goška podiže, može li se osigurati opstanak? Biće to borba do zadnje kola, što kažu? Pa jest, kao što kažete, borba će biti do zadnje kola. Svi su tu, ako se uzme sad od sedme pozicije, svi ćemo biti tu. Ako mi sad uspijemo da savladamo radnika, svi ćemo biti 5-6 ekipa, sigurno u 2-3 boda i sigurno da će biti borba do samog kraja. Da. Evo, kako ste istakli Matera Tljaka kao osobu, je li prijatelj s vama ili je ovako malo žestok na treningu? Pa, on je što se tiče treninga pravi profesionalan, što se tiče van terena, nastoji da bude kao prijatelj, da savjetuje igrače nekim pozitivnim stvarima, da prenese svoje znanje na igrače i tako se on i ponaša. Već u nekoliko navrata spomenuli smo kako stigla za hrvatsku reprezentaciju, taj pogodak protiv Njemačke, prijateljska utakmica. Uspio sam saznati, 2001. ste dobili prvi poziv protiv Grčke, pa je bila neka stanka, 2003. Slovenije, ali bili ste član hrvatske reprezentacije u Portugalu na Evropskom prvenstvu. A točno tako, dobro ste rekli. Ja sam 2001. godine imao pravo igra za mladu reprezentaciju, tad sam dobio poziv od Mirko Jozića, bio izbornik. I bio sam u Osijeku i on me pozvao kao igrača iz mlade reprezentacije da dođem u A. Igrali smo u Varaždinu utakmicu protiv Grčke, baš tako. I tad sam dobio već ove minutaže. Imao sam čast da igram recimo s jednim Davorom Šukerom i tim starijim igračima. I mislim da je bilo neodlučeno 2-2. Nakon toga, kad sam došao u Hajduk, dobio sam stalno pozive i bio sam u generaciji 2004. Portugal. Evropsko prvenstvo i sigurno evo sad moram se vratiti, da nisam otišao u Aziju imao bi još i haha. Tako je, ja sam otišao tamo, ne kajem se radi tog. Žao mi je, jedino reprezentacije sam mogao igrati još godina i godina i ljevak sam bio koji je mogao uvijek pružiti dosta toga. Sada bi dobro došao u reprezentaciju. A ljevaka uvijek fali, iako mi imamo dobru reprezentaciju i vjerujte i bekove ove, recimo Strinić, evo da se vrati, on je dobro igrao i na svjetskom prvenstvu i vjerujemo u našu reprezentaciju, da li će to posložio dobro i oni će još dugo vladati. Upravo sam htio pitati, jeste li ikad mogli sanjati da će Hrvatska završiti kao drugoplasirana na svjetskom prvenstvu? Igrati finale? Pa kad bi vam rekao kad smo igrali finale, onda mislio sam da ćemo biti prvaci. Svi smo mislili. Gledajte, ovo je ogroman uspjeh. Sami plasman jedne male države na evropska ili svjetska prvenstva je čudo. Međutim, mi smo svugdje u svijetu prepoznatljivi. Naši igrači su svugdje u najboljim klubovima, a vidite polako da i treneri dolaze. Ja sam isto jedan izdanak trenerske akademije HNS-a u Zagrebu i znam koliko je teško završiti ovo što učimo, ali ta akademija, taj savez izbacuje prave igrače i prave trenere. Što biste rekli od Dalića? Koliko ga osobno poznajete? Dosta dobro. Jeste igrali ste možda zajedno, jel? Odnosno na drugim stranama, jeste imali priliku? Na drugim stranama, ali znamo se dosta dobro, ne napravio vrhunski rezultat, biti drugi na svijetu, to je jedno malo čudo. I gledaj, mi smo takva nacija, čim dođe poraz dva, uvijek nešto ne valja, treba podržati ovu reprezentaciju, ova Liga nacija što je bila. To su prijateljske utakmice, to je priprema za ono što dolazi, a mi ćemo biti pravi za kvalifikacije. Spomenuli ste Nenada Bjelicu, vaš suigrač, trener Dinamo nakon 49 godina Europsko proljeće. Evo, ja sam govorio, ne pozvao, vi ga bolje poznajete, ali sam rekao da je to sigurno perspektivan trener, isto kao što smatram i za vas, i da će se ostvariti rezultat. Evo, pogodio sam to bar što se tiče njegove rezultata, njegove ekipe. Sigurno da ste u pravu, čovjek koji je dosta detaljan i analizira sve, dosta ga dobro poznajem. Drago mi je radi Dinamo, ja jesam Hajdukovac, ali Dinamo je naš klub, poštujem ga stvarno. Drago mi je radi ljudi koji vode Dinamo ovoliko godina da čekaš da izađeš u Europu, zaslužili su. Dinamo je jedan klub koji predstavlja Hrvatsku u najboljem svjetlu, dobro organiziran i ja im stvarno želim puno sreće.
Spominjete nogometni savez, trener ste iz Hrvatskog nogometnog saveza. Ova prepucavanja navijača i nogometni savez, treba li to Hrvatskoj i mislite da se to može riješiti na neki drugi način, mirniji način? Pa može se riješiti, sve se može riješiti razgovorom. Mi moramo biti jedno, nas je 4 miliona ili 4,5. Ja imam čast da radim u selekciji hrvatske reprezentacije u 20 sa Robertom Jarnijem tamo. I vidim kakva je čast tim momcima koji dolaze igra za reprezentaciju, kakva je i meni bila čast i svim. Moramo naći zajedničku riječ jer ova hrvatska reprezentacija treba i Osijeku i Splitu i Zagrebu i Varaždinu i Rijeci i svim. Nema nas puno, jedino na zajedništvo može daleko dovući. Da, spomenuli ste još jednu funkciju što tiče trenera, znači sa Robertom Jarnijem U20, ima li budući Modrića, Strinića i tako, Perišića i tako dalje? Ma naravno, Hrvatska ima ogromnu perspektivu, ta reprezentacija U20, to je priprema za U21, evo pogledajte, U21 se plasirala na Evropsko prvenstvo, tu su ljudi ogromni rezultati. Za hrvatski nogomet nema straha, perspektiva ogromna i velika i čast je svakom igraču kad dođe da nosi državnu majicu. Koliko pratite hrvatsko prvenstvo, Dinamo je odmah kao Rijeka je presjekla taj niz Dinama. Pričali smo malo i prije ovoga razgovora, ulaže se u terene. Mislite da će malo i Hrvatska liga dati bolje rezultate, pogotovo u Europi? Ma sigurno tako pratim sve lige, pogotovo Hrvatsku i ovu našu, jer premijer tu i radim. Evo, Hrvatska je uspjela riješiti problem sa terenima, to je velika stvar. Mislim da ovdje isto će kvaliteta nogometa će se dići kad dođe do tog. Hrvatska liga je iz godine u godinu sve bolja i bolja. Dinamo je malo odmakao, vidjeli se prošlu utakmicu da ga je Rijeka uspjela dobiti. Hajduk je duboko potonuo, međutim ima dosta do toga. Može se vratiti, ima Hajduk i kup. Rijeka je sa Bišća, dolaskom Bišćara se opet malo digla. Kek je već napravio puno toga, bio čovjek i otišao je nakon dugo vremena. Treba mu kapu tamo skinuti. Osijek je klub koji zadnje dvije godine se uživa, točno, igra jako dobro, Lokomotiva, izvanredna momča, tako da je Hrvatska liga dosta dobro, očekujem Belupo da se digne i bit će dosta zanimljivo. Evo, kad spominjete, još jednom se moram vratiti na taj trenerski dio, trenerski posao, kad spominjete ove klubove, Zekić, Tomić, Lokomotiva, pa imamo mi dobre trenere u Hrvatskoj. Ma, apsolutno, sve su to mlađi treneri, ljudi koji su dolaze, vidite, dolazi trend nas, mlađih trenera, ja sam za to. Ja skidam kapu starijim trenerima, oni mogu nama biti pomoć savjetima ili takvi. Uvijek treba imati starijeg čovjeka koji te može savjetovati, ali na mladima svijet opstaje. Mi smo ljudi puni elana, energije i moramo raditi. Bravo. Evo, bliži se kraj našeg razgovora. Uvijek upitamo svoje sugovornike. Toliko ste prošli ti utakmica, putovanja. Uvijek pitam neke ljude koji su zabavljali slačionicu. Jeste li vi bili taj ili je neko bio zadužen drugi da nam ispričate neku zgodu sa putovanja, sa terena, neku šalu. Uvijek se neko sjeti, mora biti toga u karijeru. Znači, bez toga i nema sport. Sport nekako donosi sve to dobro ozračje. Pa evo, uzet ću jedan primjer, bilo je milijardu kad sam bio u Rijeci, bio je jedan ekonom Gaši. On je stari poznati ekonom Rijeke koji je dugi niz godina tamo i sad smo mi bili na priprema, ne znam točno gdje, uglavnom je zima bila. Zimske pripreme su bile i sad mi kupimo igrači po 100-200 kuna i dajemo njemu da on skoči u jezera. I bilo je oko nule, voda je, znači, hladnoća teška. On koji je bio tako lakom na pare, uvijek ga novac privlačio, je prihvatio opkladu i skočio u ledeno jezero i preplivo ga, znači ono nije bilo veliko, i preplivo izašao, međutim uzeo je šolde, stavio u džep i svi smo otišli zadovoljni. To je zanimljiva zgoda, a igrač koji vas je oduševljavao svojim, koji je baš bio šaljivčija, govore posebno da su to igrači sa područja BiH, evo. A svakak je bilo, recimo ja sam uživo u reprezentaciji kad imaš tipa Rapajića, Mornara i te ljude, to nikad nije nedostalo zezance, pogotovo Miki. Miki je čovjek od kojeg možeš svašta čut, svašta vidjeti. Bilo je puno, ali on je bio jedan od najdražih. Evo, ugodno je s vama razgovarati, zračite nekako pozitivno. Moram vas pitati, jeste li mogli nekad sanjati da ste iz Matića, kada je bio nekako počeo je taj rat, da ste doći do Hrvatskog Rostica, da ćete proći toliko dobro klubova i sada evo kao uspješan trener? Teško je to, teško je usaditi. Mašta može svašta, to je ono kad djeci pričate. I mašta je čudo, ja sam uvijek maštao da budem igrač. Nisam maštao da budem trener, ali da igrač bude, jesam. Međutim, kad sam postao igrač i dosta dobro dogurao, onda sam maštao ovom. I polako mašta se ostvaruje, ali do te mašte stvarno treba puno raditi. Trebaš imati sreće,
Ja sam sretan. To je, možemo reći, poruka za kraj svim ovim budućim mladim snagama, kako igračke, tako i trenerske. Tako je, znači moraš raditi, rad je najvažnija stvar. I meni je rad dao sve u životu, sreća je sastavni čimbenik tog dijela i Bog dragi, vjera u Boga to pomaže uvijek. Ako imaš dobru familiju koja ne stvara i dobru ženu, da žena je dosta važna, pogotovo za ove igra. Odakle je supruga, možemo smijemo pitati. Supruga je isto dole iz Oraša i ona iz Matića. Ako imate potporu tako sa svih strana, onda je lakše uspjeti. Međutim, ako negdje imate problem, onda imate i vi problem. Morate ga što prije riješiti. Lijepo izgledate, čuo sam, trčite svako jutro po 10 km više. Pa trčim tako 8, 10 km, 12 kako kad, uglavnom. To mi dobro dođe kroz jutro i tako dan isplaniram sebi cijeli. Hvala Bogu, zdrav sam. A još sam i mlad. Gledao sam vas humanitarne utakmice i to moramo spomenuti. Uvijek se odazovete na humanitarne utakmice. Bilo sam u Mostaru, dobro ste odigrali. Hvala vam. Igramo svugdje. Ja igram za Hrvatske zvijezde, tako da imamo dosta dobru garnituru. Bivših igrača, pjevača, svega. Idemo svugdje gdje nas pozovu. Čast je pomoć ljudima. Uvijek nekom treba pomoć. Ako možemo, zašto ne pomogli? Evo. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gost emisije Portret prvaka. Želim vam dosta uspjeha u daljnjem radu. Gošku da opstane i ostane u Premier ligi i da se vi preselite, svaka čast Gošku, ali sigurno da planirate neki veći klub. Spomenuli ste Hajduk i Split nekad. Puno vam hvala, drago mi je što sam bio gost vaše emisije. Uživao sam s vama. Želim vam puno ovakvih još dobrih emisija i hvala još jednom.